Jill i Rebecca vole se igrati s lutkama zajedno. Jill ima omiljenu Barbie, ali Rebecca ima modernu brac. Samo što imaju jednu kuću za dvije. To neće ići. Kako će stati unutra? O, svađa je počela. O, to neće ići. Što da radim? Imam ideju. Napravit ću svoju vlastitu kućicu za lutke. To je sjajna ideja, Jill. I ja ću napraviti osobnu kuću za svoju brac. To je nevjerojatna ideja, djevojke. Počnimo graditi. Već sam sve pripremila, ali uopće ne razumijem kako će ovo ispasti kao kuća. Pokušat ću sve sastaviti. Wow, kako si to napravila, Rebecca? Sve je jednostavno. Radim prema shemi. Pa, sve je jasno. Sama ću odlučiti sve. Ne bi trebalo biti teže od šminke. U redu, uspjelo je. Jedan zid, drugi, sada krov. Izmjerimo kuću metrom. Isti su. To neće ići. Također ću dodati ogroman krov. Savršeno. A sada ću ukrasiti krov srcima. Tako je lijepo. Zalijepi cijeli krov. Super, sviđa mi se. Rebecca je također nešto smislila. I ja imam krov i ukrašen je ljubičastim zvijezdama. Ispalo je točno kako treba. Hura. Što da radim sa zidovima? Sjetila sam se. Obojimo ih ljubičasto ispod poklopca. Sjajno, sada, ako posipam, odgovarat će krovu. U redu, još malo prema Jilly. Hej, što radiš? Prestani! Ne! Moja kuća je unutra ljubičasta, ali htjela sam sve napraviti ružičastim. Hitno moramo obojiti cijelu kuću u ružičasto prije nego se boja osuši. Uspjelo je. Moja kuća je prekrasna. Što bih trebao sljedeće učiniti? Shvatio sam. Trebam bušilicu. Hajdemo napraviti prozor. Hura! Ispalo je odlično. I upotrijebit ću čekić. Molim te, nemoj ništa pokvariti. Da, uspjelo je. Sada umetnimo okvir. Osim što je Rebecca sve to također napravila. Također ću umetnuti crni okvir. To je ono što ponavljaš. Ne tako. Stavimo Barbie znak na krov. To je kućica za lutke Barbie. Moje mjesto je definitivno bolje. Brat's kuća. Ostaje samo popuniti sobe moje trokatnice. Sjajno. Wow, imam sjajnu ružičastu kuću. Samo sam sanjala o tome. Usput krenimo s uređenjem soba. Počet ću od prizemlja. Ovdje će biti prekrasna ružičasta sofa. I lijepimo tapete. A sada, pogledaj ovaj mekani tepih, tako je super. Sada, stolić za kavu, biljke i časopisi na njemu. Naravno, ne zaboravi na policu za knjige. Tako ugodan dnevni boravak. Moja Barbie će ugostiti goste. A što je Rebecca smislila? Imam cool kauč u obliku usana. To je upravo ono što će se svidjeti mojim brac. Dodaj tepih i stavila sam i srebrnu tapetu. Sjaje se tako lijepo. Naravno, stolić za kavu, fotelje i lampa. I moja brac će se ovdje odmarati. Što još trebam dodati? Da, sjetila sam se. Nacrtajmo sliku. Bit će to portret moje brac. U redu, skoro sam gotova. Pogledaj, tako je lijepo. Ukrasimo dnevni boravak s tim. Neka svi znaju tko je ovdje domaćin. Wow, to je portret brac u punoj dužini. Kako cool. Jill, tu si. Što misliš? Sjetit ću se nečeg boljeg. Tako je, imat ću klavir u dnevnoj sobi. Moja Barbie je vrlo talentirana. Ona također može svirati klavir. Sjedni. Vidiš? Rebecca definitivno zaostaje. Što je to tamo? Zabava. Jill, pazi, prava partijanerica se uselila u susjedstvo. To je disko kugla za zabave i tamo bit će scena ovdje. Pogledaj tu pozornicu. Moja brac ima cijeli rock band. Često organizira koncerte. Plešimo zajedno s brac. Juhu, ponovi pokrete. Wow, Jill, tvoja susjeda je prava zvijezda. Već si završila s izradom prvih katova. Ispadaju tako različiti. Pitam se što ćeš sljedeće smisliti. Pa, na drugom katu ću imati kuhinju. Već sam pripremila kuhinski set. Zalijepila sam tapete i bit će tu i ormar s raznim poslasticama. Da, moja brac voli Pringles chips. Postavit ćemo i stol. Na njemu su pića, hrana i grickalice. I naravno, ne zaboravimo na stolice.
i glazbeni centar. Brat voli slušati glazbu. Dobar tek, draga. Emma, kola i džeps. A sjajno! Pa, Rebeka, znaš li ti i brat kako živjeti život punim plućima? Da, znaš. Pitam se što je Jill smislila za svoju Barbie. Ja ću to sigurno napraviti bolje. O ne, ne može biti gore od Rebekinog. Napravit ću pravu slastičarnicu za Barbie. Bit će i kolača, muffina i pita. Barbie će biti oduševljena. Oh, toliko različitih poslastica i slatkiša. I stavit ćemo više zavjesa na prozore za udobnost, stol i stolicu, kavu i slatkiše, naravno. Ovdje će biti kuća za mačku moje Barbie. Stavit ćemo i zdjelu s vodom i hranom. I pogledaj, to je Cleo. Wow, a nismo znali da tvoja Barbie ima ljubimca. To je bolje tako pahuljasta mačka. Stvarno si napravila cijeli kafić. Ima hrane za svaki ukus. Tako si brzo sredila drugi kat. Cure, obje kuhinje ispadaju nevjerojatne. Pogledajmo pobliže. Napišite u komentarima volite li više Bratz ili Barbie. Aksi, hajdemo saznati što se događa dalje. Planovi uključuju treći kat. Tamo ću imati spavaću sobu. Imam prekrasan krevet, pa nije ništa bolji od Bratz kreveta. Ba, Barbijena, spavaća soba bit će ljepša. Postavit ćemo ružičasti krevet, dodati slatke jastuke. Ovdje bi trebalo biti mekano i slatko. Zatim ćemo postaviti mekani ružičasti tepih. Postavit ćemo toaletni stolić s ogledalom i ovdje se moja Barbie šminka svaki dan. A što je s tobom, Rebeka? Počnimo s prekrasnim jastucima. Oblikovani su kao velike usne. Tepih u obliku zvijezde, naravno. I ovdje ćemo staviti komodu. Na nju ćemo staviti moju Bratz kozmetiku i objesiti ogledalo. Vojla, što kažeš, Jill? Nije ni pogledala. U redu. Ali ona će se zainteresirat. Hej, to je boljelo i nisam zainteresirana. Razmišljam o sobi za Barbie, pa sam došla na ideju da ovdje napravim garderobu. Bit će ormar s odjećom. Postavila sam ormariće i posložit ću odjeću. Moja Barbie ima toliko haljina da svaka treba svoje mjesto. Ovdje je mjesto za torbice. Prekrasno. Spavaća soba je spremna za Barbie. Wow, to je super ideja, ali moja Bratz ima također odjeću. Ovdje ćemo staviti stalak za odjeću. Položit ćemo, cipele ispod i stavit ćemo stolicu da se možeš opustiti dok biraš novu odjeću. Gotovo. Pa spavaće sobe su ispale super. Jill je čak objesila girlandu. Rebeka, kako odgovaraš na to? Pa već sam smislila. Želim ovdje imati klasičan prozor. Bit će klizni dolje. Kako ti se to sviđa? To je previše ekstremno za moju Barbie. Zašto? Tobogan vodi ravno do bazena. Ima koktela i napuhujućeg kruga. Ideja je stvarno super. Pa, to neće ići. Napravit ću i tobogan. Ispod će biti bazen, ali ružičasti. Neka ovdje stavim stolicu i pogledam ove flaminge. Djevojke, vaši kuće izgledaju nevjerojatno lijepo. Odlično ste obavile posao. Mislim da je vrijeme da se osvježiš, Jill. Što si učinila? Moju šminku i frizuru. Mogu i tebe politi. Vi definitivno znate kako se zabaviti. U redu, pogledajmo pobliže vaše kuće. Počnimo s Rebekom. Njezina kuća za Bratz izgleda moderno i svjetlo. Učinila si to super. Ali Jillina kuća za Barbie ispala je super nježna, lijepa i slatka. Pa, da vidimo što mogu učiniti. Trebam ljepilo. Stavljam par kapi na kuću. Sjajno. Sada ljepilo nije potrebno. O, moji rubini. Izgleda odlično. Wow, imam rubinska srca. I trebam malo mjehurića. Tako je lijepo.
Dodajmo dijamante. Nije loše. 3, 2, 1. O, da, dijamantni mjehurići po cijeloj kući. Što se događa? Što? Je li to potres? Moj travnjak. Pa, trebam travnjak za krov. Savršeno odgovara mojoj kući. Neki grmljavinski oblaci. Trebam kišu. Sada su tu prekrasni cvjetovi. Sjajno. Wow! Znam što trebam, petardo. Iako, znaš, premala je. Trebam veću. Wow, to je nevjerojatno. Kako moćno! Kelly, uhvati me! Želim vidjeti što se dogodilo. Wow, krov je tako sjajan. Lijepo! Prekriven sam prašinom. Chloe, pazi. Znam što trebam učiniti. Trebam klauna. Bok, mogu li? Nekoliko svjetlih balona od tebe. Naravno, ali plati. Evo, uzmi nekoliko rubina. Odletim. Ima toliko balona i tako su visoko. Pomoć! Hitno mi treba rubin. Pucanje balona. Počinjem se spuštati. Pa, to je bilo mekano slijetanje i na krovu sam. Neka zalijepim svoje balone. Nevjerojatno! Tako sam lijepa! Moje ogledalo, Kelly, razbila si. Moje ogledalo. Što si učinila? Odlazi! Sjetila sam se nečega. Sada imam jedan veliki dijamant. Kako lijepo. I odlučila sam da mojoj kući treba ukras s avokadom. Tako sladak komad dekora. Vješam ga na vrata. Dobila sam ideju. Evo vatrenog uzorka na mojim vratima. Izgleda cool. Sada ukrasimo kuće iznutra. Wow, Chloina kuća izgleda tako lijepo. Ti dijamantni detalji i dodatni sjaj. Kellina izgleda tako romantično, puno srca. Shailina kuća izgleda kao prava šuma, tako svježe i mirno. Unutra je tako prazno. Prvo želim početi s podom, bit će puno gljiva. Čekaj, ideja. Uzmimo vrpcu. Želim napraviti zelenu konfeti na zidovima. I neon znak upravo ovdje. Neka postavim svoj stol od smaragda. Nevjerojatno. Trebam više svjetla. Smaragdna lampa. Izgledat će odlično ovdje. Wow, pitam se što je Chloe smislila. Pala mi je na pamet ideja. Imam srebrnu boju. Neka počnem s podom. Tako je lijepo. Sljedeće, trebam stolicu. Odlično. Što je s zavjesama? Izgleda nevjerojatno. Wow, znaš što? Ovdje bi trebao biti stol. To je kao ogroman dijamant. Objesit ću prekrasne slike na zidove. Pa, trebam svoje fotografije. Tako sam lijepa. Izdijela s mojim omiljenim bombonima u obliku dijamanati. Naravno, tako su ukusni. Samo ćeš oblizati prste. Wow, sve je spremno i mogu uživati u svojim slatkišima. Što bih trebao učiniti? Točno, lava na podu. Izgleda sjajno.
pričekaj malo. Imam vodeni pištolj, ali ću staviti rubine unutra. Pucajmo to na zid. Vau, to je srce napravljeno od rubina. Da. Pogledaj ovaj dekor. Stavit ću ga točno u sredinu srca i rubinske usne. Što bi moglo biti bolje? Moja savršena stolica. I trebam stol. Noćni ormarić je također savršen. Trebam lampu točno na njemu, hladnjak s rašlađenim pićima. Volim Coca-Colu. Ispalo je tako lijepo. Apsolutno savršeno. Bok cure. O, sunce. Ali mogu napraviti prekrasan travnjak. Pogledajte to. Čak imam i ribnjak. Odmah se osjeća svježe. Lijepo. I moram čekati svoj paket. Evo ga. Tako je težak. Kej, možda ćeš mi pomoći? Možeš li to uzeti, molim te? Pomoć, molim? Ali uz naknadu. To bi trebalo biti dovoljno. To su rubini. Sjajno! Pogledajmo što je u tvom paketu. Suncobran, ležaljka. Bok. Trebaš pomoć s ljuljačkom? Molim. U redu. Što je ovo? Pravi dijamanti. Super. Krenimo. Gotovo. Odlično. Hvala ti. Da, možeš sada otići. Pusti me da napravim malo magije. Želim mekani jastuk. Uzmimo koktel i počnimo se opuštati. Divno! Cure, imamo tako lijepe kuće. Budujemo dijelove zajedno. Upravo tako! I onda zakucaj! Jao, boli jako! Moj prst! O, ne brini, Lbubu, Sofiji je sigurno dobro. Ne znaš koristiti čekić, Sofije? Imamo odvijač. Ovaj alat je brži i pouzdaniji. Hajdemo izgraditi kuću. Kako brzo, zar ne? Gotovo. Dodajmo krov. Sada sam izgradio kuću. Sofije, što si ti napravila? Ne mogu koristiti čekić. Imam ideju. Trebam malo žvakaće gume. Hajde da je žvačemo neko vrijeme. A sada zalijepimo sve dijelove zajedno koristeći ovu gumu. To je sjajna ideja. Imam to. Baš tako. Savršeno. Sada krov. Što? Što se događa? Prekriven sam plavom bojom. Prestani! Odlučio sam dodati malo boje u Sofijen život. Ovo je moj vodeni top s plavom bojom. I obojat ću svoju kuću u plavo. Lako je. Krenimo. Bojaj. Jupi! Lbubo, pazi, moramo obojiti i unutrašnjost kuće. Pa, Danny je tako brzo obojao kuću. Sada je red na Sophie. Što je ona smislila? Wow, ona izljeva ružičastu boju ravno iz kante za zalijevanje. Odlično. I sve ravnomjerno boji. Wow, pogledaj to. Tako brzo i tako lako. To je portret Lbubua. Izgleda odlično. A što je Danny smislio? Odlučio je također pričvrstiti portret svog Lbubua. Da, sagradio sam ti cool kuću, Lbubu. Lbubu, ovo je najbolja kuća koju sam ikad mogao izgraditi za tebe.
hajdemo napraviti dvorište ispred moje kuće. Imat će umjetni travnjak i ogradu s obje strane. Super! Bubu, što bi ti želio ovdje staviti? To je to. Imam sjajnu lampu. Neka stavim božićno drvce i naslonjač unutra. Sada izgleda kao sjenica. Uđi, sviđa li ti se? Tako sam sretan. Deni, što si smislio? Pa, imam bolju ideju. Stavimo garažu pored moje kuće i ovdje ćemo objesiti alate, postere i staviti gume. Super! A što je garaža bez automobila? Uđi, moj El Bubu ima svoj automobil i to je Fora auto. Što ti imaš tamo, ha? Pa trebam spužve. Spojimo ih. A sada dodajmo malo svjetle tkanine i imamo kauč i nekoliko jastuka. Sada stavimo ružičasti tepih i stavimo stolić za kavu pored kauča s malom biljkom. Sada komoda, televizor i još biljaka. Imamo ugodan dnevni boravak. Dodajmo Hello Kitty naljepnice. Tako su slatke. I stavimo ih posvuda. Sada zavjese na prozore. Par polica za knjige i vaze. I ovdje ću staviti sat. I objesit ćemo disko kuglu jer moj El Bubu voli zabave. Što? Učinit ću bolje od toga. Postavit ću i tepih. I stavit ću neonska svjetla po cijeloj sobi. Biće kauč i jastuci i figurica mog El Bubua. Objesit ćemo postere. Sada, mali grm ovdje, fotelja i stol. Na stolu će biti kola. Sada, police. Evo, stalak sa svim ukrasima. I ne zaboravi disko kugle također. Jupi! Možemo imati super zabave. Vau, da. Što da radim na drugom katu? Koji su to zvukovi? O ne, to je moj El Bubu koji plače. Gladno je. Da. Dopusti mi da napravim kuhinju ovdje. Prvo trebam uzeti ovu pločicu i obojiti je, tako da imamo prekrasan pod. Izgleda kao šahovska ploča, zar ne? Super. Sada uzmemo škare i karton, izrežemo pravokutnik. Nakon toga od žutog kartona i sada trebam zalijepiti 2 pravokutnika zajedno. Sastavljamo cijelu strukturu. Ovdje imam barski stol i stolice. Na stol stavljamo hranu i šalice. A sada stavimo hladnjak pored ove slatke biljke i naravno cijeli kuhinjski set. Prazne police napunimo hranom, a lonce stavimo na štednjak. Evo ih, Lububu, dođi i pogledaj. Wow, Sofi, ali kako će Lububu doći na drugi kat ako nisi napravila stepenice? Moramo to brzo popraviti. Oh, wow, kakve prekrasne stepenice. Pokušao sam. Kako je kuhinja? Hajde, uzmi nešto hrane. Znao sam da ćeš cijeniti kolače. Što radiš, Danny? Napravio sam dobru kuhinju u McDonald's stilu. Moj Lububu uvijek može jesti svoje omiljene burgere. Jesi li gladan? Hajde, vidi što sam napravio za tebe. Danny, tvoj Lububu je definitivno zaspao. Učinio si sve i to je nevjerojatno. Ups, jesi li popio previše kole? Bilo je zabavno. Jedva čekam vidjeti što će se sljedeće dogoditi.
Sada ću napraviti spavaću sobu. Uzet ćemo spužve i prekriti ih tkaninom. Zatim ćemo izrezati dijelove automobila od kartona. Obojati ćemo ih crveno. Bit će to pravi munjeviti jurić. Izgleda odlično do sada. Sada ćemo zalijepiti krevet na karton. Sajete krevet na karton. I to će biti pravi krevet u obliku auta. Super! Sofije, što misliš? Sviđa li ti se moja nova spavaća soba? Nije loše, ali imat ću bolje. Znam kako to popraviti. Uzimamo štapiće i ljepilo. Zalijepimo štapiće zajedno, a sada prekrivamo tkaninom i lijepimo ukrase u obliku cvijeća. Vidjet ćeš, bit će tako nevjerojatno. Baš kao u bajkama. Moja Lububu će biti princeza i sve već izgleda puno bolje. Wow, Sophie, odradila si sjajan posao. Smislio sam računalni stol za mog Lububua. Može igrati računalne igre ili razgovarati s prijateljima ovdje. Sada je vrijeme da moj Lububu ide spavati. Gdje si, draga moja? Odmah je zaspao, što znači da mu se svidjelo. Moja Lububu će biti oduševljena. Dušo, pogledaj što sam napravila za tebe. Tvoja soba iz snova je spavaća soba i ovo sam smislila za tebe. Slatki snovi, Dušo. Deni, pustimo ih da spavaju. O, tako su slatki. Bok svima. Pa, upoznajmo naše likove. Bogatu Jacqueline i siromašnu Jill. Obožavaju se igrati s lutkama. Spremna sam početi praviti kuću. Trebam traku i škare. Počnimo s krovom. Vau, bit će tako dobro. Izrezivanje prozora, uklanjanje viška kartona, gotovo. Jupi, sada podijelimo kuću na katove. Prekrasno je. Jacqueline, što ćeš učiniti? Kakav je ovo nered? Ovo neće ići. Trebam najljepšu kuću odmah. Čekam. Vau, ovo je prekrasno. Ukrasit ću svoju kuću zlatom. Da, o tome govorim. Imam nekoliko dijamanata ovdje kao... Wow, moj krov je sada nevjerojatan. Riješimo se viška zlata. Hej, Jill, što radiš ovdje? Samo sam htjela vidjeti... Kiham. Moram obrisati nos. O, pričekaj malo. Izgledat će sjajno na krovu. Tako dobra ideja. Uhvatite to, Jacqueline. Fuj, kakav nered. Očisti to. Jesam li zaražena? Butler? Osjećam se bolesno. Gospođice Jacqueline, mogu vam ponuditi neku uslugu? Odlično. I trebam krunu upravo tamo. Učini to sada. Pa, imam nekoliko prekrasnih kruna sa sobom. Koja ti se sviđa? Odličan izbor. Stavljam ga na tvoju kućicu za lutke. Pa, to je prekrasno. Vau, tako je sjajno. Moje sunčane naočale su savršene. O, malo su slomljene. Ovo su bile moje omiljene naočale. O, imam ideju. Napravit ću cvijet od stakla. Ovo je tako cool. Wow, napravili ste prekrasne kuće. Sada je vrijeme da ih ukrasimo iznutra. Krenimo. Butleru, trebam sef. Otvori ga. Pogledajmo što je unutra. Zlato, volim ga. I novčići, naravno. Koristit ću novčiće da pokrijem pod u svojoj kući. O, novčić. Uzet ću ga.
I ne tako brzo. To je moje. U redu. Što da radim? Da vidimo što mogu pronaći u svojoj vreći za smeće. Hrpa olovaka. Spojimo ih. Wow, pogledaj ovaj pod. Tako je šaren. Lijepo. Što je ovo? Vona? Super! Mogu njome ukrasiti zidove. Trebam ljepilo, nanosim ga na karton i lijepim svoje niti na njega. Wow, ispalo je tako slatko. Ovo je besmislica. Imam bolju ideju. Naručit ću namještaj za kuću. Ovo je apsolutno savršeno i bilo je vrlo brzo. Bok, ovdje sam. Hvala. Stavit ću stolicu upravo ovdje. Prekrasno. Kamin, bit će tako ugodno, kako lijepo. Pa uzimam kratku pauzu. Wow, tko je ovaj prekrasni model? Da, to sam ja, znam. Objesit ću svoje ogromne portrete na zid. Ovo je najbolja moguća dekoracija. Ne zaboravimo na luster. Kako lijepo! Snimaš li to? Ovo je grozan pogled. Imam hrpu spužvi. To je tako zabavno. Znam, napravit ću tepih i kauč. Evo ga, ja sam genijalac. Što još imamo ovdje? Imam šalicu i definitivno mogu napraviti noćni ormarić od nje. Stavljam neke spajalice na to. Vojila i lampu. Što ovdje? Gump, pogledaj, sada imam sat. Super, Jacqueline, što je s tobom? Stavljaš stol, stolicu, a Butleru, gdje je moja večera? Odlično, stavi je na stol. Moja lutka će uživati u ovoj večeri uz svijeće. Sjedni i napravila sam pečnicu od kartona. Stavimo je ovdje. Wow, pogledaj to. Imam Coca-Cola hladnjak i svu moguću ukusnu hranu za svoju lutku. Wow, pogledaj tvoje prve katove. Nevjerojatno. Idemo na drugi kat. Prekrit ću ga novcem. Prekrasan stil. I tepih će biti ružičast. Što je ovo odvratno. Smiri se. Režem svoj pod. Wow, to je bilo blizu. Da vidimo što je u smeću. Pogledaj, štapići od sladoleda. Čak je ostalo malo sladoleda. Definitivno mogu koristiti ove štapiće za izradu kreveta. Pogledaj, tako je udoban. Wow, apsolutno savršeno. Sviđa mi se za mene i moju lutku. A evo i stepenica koje vode dolje. Ukrasimo ih svjetlima i girlandama. Ali ovaj prozor izgleda prazno. Imam ideju. Imam šareni omot od Kit Kata. Iskoristit ću ga da napravim zavjese. Voila. Gotovo smo. Stavimo to na moj prozor. Ovaj vjetar je jako jak. Je li to uragan? Ne, ovo je dostava kreveta za moju Barbie. Impresivno je, znam. Hvala, kakav prekrasan krevet.
Stavimo to ovdje. Ogledalo, naravno, i police i puno dekoracija. Ovdje će moja Barbie odmarati. Wow, djevojke, vaše spavaće sobe izgledaju nevjerojatno. I vaše lutke će ih obožavati. Stvorile ste vrlo udobne sobe. Ostao je još samo zadnji kat. Idemo. Opušteno. Moja kuća će sigurno biti hladnija. Nema šanse. Već sam pronašla bocu. Uklanjam poklopac i stavljam čepove po cijelom podu, također na zidove i strop. Izgleda odlično. I posljednji kamenčić. Gospođice Jacqueline, skoro je gotovo. Ne mogu više čekati. Daj da vidim. Ovo je nevjerojatno. Točno ono što mi je trebalo. Zlatna kada ovdje. Pogledaj ovaj prekrasni stol. Moja Barbie će se šminkati za toaletnim stolom. Super. Jill, što je s tobom? Da vidim. Pričekaj malo. Znam, ovo će biti savršena kada. Također i umivaonik. Wow! Pričekaj malo. Imam prazne posude za umak. Definitivno mogu nešto napraviti od toga. Da, imamo skladište. Wow, odradile ste sjajan posao, djevojke. Moram odmah napraviti 4. kat. U redu. Sada trebam pomoć. Tu si. Ukloni krov i napravi plažu tamo. Pa, nema problema. Trebamo malo pijeska, ležaljku, suncobran i bazen, naravno. Pa, to je dobro. Uzmi ga. Iako, želim ga staviti u bazen. Zašto? Moja lutka će plivati u novcu. Sjajno. Sviđa li ti se? I imam cvijet. Sama sam ga napravila. Imam igralište na krovu. Moja lutka će se igrati i zabavljati. Super, zar ne? Djevojke, to je jako cool. Vaše kuće su prekrasne i jedinstvene. Pričekajte malo. Evo dolazi kočija s princom. Sjajno. Mogu bolje od Tiffany. Uzmimo pištolj za ljepilo. Lijepim zidove za svoju buduću kućicu za lutke. Imaću trospratnu kuću. Savršeno! Već mi se sviđa. Lijepo. To treba biti sigurno. Tiffany, možeš li to učiniti? Naravno. Napravit ću čak i bolje. Moja kuća će zapravo imati krov. Započnimo bojanje. Ovdje će biti prozor. Kate, što je to? Bok, susjede. Uništila si mi šminku. Stvarno? Nije postala ništa gora. Tiffany, više se neću približavati tebi. Pustite me da obojim svoju kuću u ružičasto. Evo kista i boje. Wow. Moram sve prekriti ružičastom bojom. Izgleda tako lijepo. Moja Barbie će to voljeti. Strašna ružičasta boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. Volimo ljubičastu. Napravit ću to brzo. Samo ću preliti boju preko kuće. Ne volim gubiti puno vremena. Lijepo. Wow, cure, vaše kuće već izgledaju tako lijepo. Koji je sljedeći korak?
Postavit ću okvire za prozore. Izgleda puno bolje ovako. Dosadno. Ja imam ljubičaste okvire za prozore. Dodajmo neke ukrase za kućicu za lutke. Ova kruna izgleda prekrasno. Sviđa mi se. I jako sam uzbuđena. Imam srce. Djevojke, radite izvrstan posao. Hajde. Što bih trebao napraviti u prizemlju? Znam. Napravimo dnevni boravak. Oh, da. Tu je jedna fotelja, stol, nekoliko polica, kamin, naravno, pruža puno udobnosti. I televizor. Tepih, naravno. Brac, želite li vidjeti kako sam uredila vaš dnevni boravak? Tako vam pristaje. Pustite me da slikam. Savršeno. Evo naše fotografije. Vau, to je prekrasno. Ovaj portret svakako treba biti u tvojem dnevnom boravku. Svi gosti će biti inspirirani. Miley? I evo ružičaste dnevne sobe za moju Barbie. Ne zaboravimo na automobil. Imaćemo garažu. Što, Tiffany? Ništa. Ideja. Neću imat samo automobil, imat ću helikopter. Stavit ćemo ga odmah pored kuće. Miley, pazi. Wow, nisam to očekivala. Da, moja brac je tako cool. Auto i helikopter. Zanimljivo. Napravit ću kuhinju za svoju Barbie. Pogledaj ovaj prekrasan set. Obožavam ga. Ovdje je hladnjak i biljka, naravno. Neka otvorim svoje ladice i napunim ih. Nevjerojatno. Vau! Već mi se jako sviđa. Vrijeme je da napunimo hladnjak. Vau! Barbie ima puno namirnica i puno hrane. Ima svih vrsta hrane. Super. Volim to. Tiffany, što? Moja brec je ogladnjela i odlučila sama sebi skuhati. To joj je lako. Prženo jaje. Lijepo. Dodajmo još malo poslastica, pa možemo imati doručak. Sviđa li ti se? Super! Moja lutka je također izvrsna kuharica. Pogledaj, napravila si je picu. Hajde, Barbie! Ukusno je! Sjajno! Cure, vi imate... Zabavno! Ostaje napraviti spavaću sobu. Trebamo ružičasti tepih. A ja ću imati plavi tepih. Velika stvar! Pogledajte kraljevski krevet moje Barbie. Sada dodajmo naljepnice na zidove. Moj krevet je također nevjerojatan. I brat logo na zidu. I ja ću nešto napraviti. Evo stalak s odjećom. Imam komodu. Lijepo. Ovo je apsolutno savršeno. Što misliš, brat? Definitivno je uzbuđena što će živjeti ovdje. Da. Idemo napraviti zabavu. Što? Moja Barbie zna kako se zabaviti također. Hajde, kako ti se sviđa tvoja soba? Odabrala si prekrasnu odjeću. Ova haljina je prekrasna. Znam što bismo trebali napraviti. Miley, hajdemo se zajedno presvlačiti. Pa, ovo izgleda prelijepo. Meni se sviđa ova odjeća. Djevojke, hoćemo li imat modnu reviju?
Ovo je definitivno najbolja stvar koju sam ikad vidjela. Jedna odjevna kombinacija je bolja od druge. Oboje ste vrlo lijepe. Nevjerojatno. Pogledajte sve te odjevne izbore. Pa, znam što trebam učiniti. Moramo sve izmjeriti. To će mi pomoći. Da, hajdemo napraviti krevet. Već nije loše. Sada ću nacrtati šalicu. Izrezujem je. To je to. Sada učinimo našu šalicu vrlo lijepom. Baš tako. Oči i usta i obrazi. I naravno, trebamo malo pjene. Pa, spremna sam. Izgleda zadivljujuće. Tako slatko. Sada prelazimo na ormar. Ne, trebamo manju vješalicu. I učinit ću je vrlo lijepom i naravno udobnom za korištenje. Pogledaj taj dekor. Te perle su apsolutno savršene. Pogledajte haljine. Naš ormar je spreman. I ogledalo. Ha, trebam piće. Bingo. Napravimo nešto zanimljivo od poklopca. Napravit ću cool cvijet za interijer sobe. Zar nije ovo sjajno? I slika na zidu. Odlično sam. Tyler, što je s tobom? Wow, to je cool, a što je sa mnom? Da, uzmimo plastelin i napravimo nešto s njim. Lepo, sada u oči Austija, evo naše morske psojne, tako je cool. Krevet je spreman, ali nešto nedostaje. Da, napravimo akvarij s morskim psom. Wow, tako je zanimljivo, zar ne? Pogledaj tu peraju. Što? Gdje je tvoja cipela? Moram to sada popraviti. Morski pse, daj mi minutu. Svi će biti ljubomorni. Rad s škarama. Sada malo ljepila. Malo strpljenja i imat ćemo sjajne cipele. Pa, ja sam apsolutni genij. Pau, cijeli ormar pun cipela. Pogledaj ovu sobu. Hajde, prijatelju. Pa, ovdje je super. Imam neke cipele. A sada idem spavati. Wow, sjajno, da, Viviana. Pa, sviđa mi se. I sada idem i ja spavati. Laku noć. To je sjajno. Moram biti tiho. Pa, uzet ću komad plastelina.
U redu, ali ne puno. Pogledaj to. Sada malo slame. Sjaj, fresteri, slazajte vac, slaj, kasala, jauker, čiš, spriš. Komad, izrazivanje željenog oblika. Stavljajući ga iz drugog i pravići rupu. Bit će vrlo zanimljivo. Samo gledaj. Sada trebamo malo pijeska. Skoro smo tamo. Ponavljamo naše pokrete. Spajajući dva dijela zajedno, miješajući ih. To je zapravo vrlo zanimljivo. Imaš li kakvih ideja? Zatim, spajalica. Wow. Pogledaj taj logo. I imamo naš stol s ukusnim poslasticama. Kako ti se sviđa, uređujemo sobu. Sve je jako lijepo. Čak i ljuljačka. Wow. Tyler, što radiš? Gledaj, zar nije super? Tyler, daj mi to. U redu. Malo ću to popraviti. Izvoli! Wow, sjajno. Idemo to napraviti. Izrezivanje rubova. Dijeljenje svega na kvadrate. I spojimo ovo. To je kao slagalica. Čekaj, nedostaje komad. Popravit ću sve. Sada pravim komodu s ladicama. Nije li sjajno? Wow, toliko cool stvari. Čak i mala teretana. Kako ti se sviđa, Šarki? Wow, to je prekrasno. Da, radi. Vrijeme je da počnemo jesti. O, to je tako cool. Znam. Počnemo sa zidom. Već izgleda puno zanimljivije. Ogledalo u obliku krafne. Još malo dekoracije. Kauč. Naljepnica na zidu i mekani ružičasti tepih. Wow. Da razmislim. Stol. I neke poslastice, naravno. Gledaj, imat ćemo ploču. Pustite me da nacrtam morskog psa. Akvarij. O, da. Kako slatko. Ovdje mi je vrlo udobno. Hvala. Idem se pozdraviti. Hej, djevojko, idemo na vožnju. Da, naravno. Idemo. Što? Vaše kuće su ovdje. O, to je vrlo cool.